Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme Isus prozbori mnoštvu i svojim učenicima. Na Mojsijevu stolicu zasjedoše pismoznanci i farizeji. Činite dakle i obdržavajte sve što vam kažu, ali se nemojte ravnati po njihovim djelima jer govore, a ne čine. Vežu i ljudima na pleća tovare teška nesnosna bremena, a sami ni da bi ih prstom makli. Sva svoja djela čine zato da ih ljudi vide. Doista, proširuju zapise svoje i produljuju rese. Vole pročelja na gozbama, prva sjedala u sinagogama, pozdrave na trgovima i da ih ljudi zovu rabi. Vi pak ne dajte se zvati rabi, jer jedan je učitelj vaš, a svi vi ste braća. Ni ocem ne zovite nikoga na zemlji, jer jedan je otac vaš, onaj na nebesima. I ne dajte da vas vođama zovu, jer jedan je vaš vođa, Krist. Najveći među vama neka vam bude poslužitelj. Tko se god uzvisuje, bit će ponižen, a tko se ponizuje, bit će uzvišen. Dragi brate i draga sestro, crkva je u korizmenom vremenu, u jakom važnom vremenu za sve nas, kada se spremamo za Uskrs, kada se spremamo za najveći naš kršćanski blagdan, gdje ćemo slaviti uskrsnuće Isusovo, onaj događaj kada je Isus pobjedio smrt i grijeh. I u prvim stoljećima kršćanstva korizma je bila neposredna priprema za sve one katekumene, to znači sve one odrasle osobe koje su se željele krstiti upravo u vazbenom bdjenju. Danas, također, evo, crkva se nije odrekla toga, nije se odrekla te svoje prve ideje i kao jednu pobožnost koja nas upravo usmjerava, koja nekako obnavlja taj naš savez krštenja, kojega smo primili u većini slučajeva kao mala djeca, stavlja nam jednu pobožnost, pobožnost križnoga puta, da se naše čežnje i naše misli očiste. Farizeji i pismoznanci u današnjem evanđelju imaju upravo najveći problem sa sebeljubljem. To je ono što je daleko od kršćanstva. To je ono što je daleko od onoga što znači biti kršćanin. U križnome putu Isus nam pokazuje šta to znači biti kršćanin. Kakva je to zamisao Božja za svakoga čovjeka. A to je da se daje bezinteresno svakome čovjeku. Da se dajemo bez nekakvih zlih čežnji, u želji da se nekoga iskoristi. Nego da sav naš rad bude bezinteresan. Baš kao što je bezinteresan Isusov križni put i Isusova smrt koju je učinio za nas. Razmatrajmo postaje križnoga puta i ove korizme, čistimo naše čežnje da zaista možemo zaživjeti naš kršćanski život u potpunosti, darujući se drugima bez interesa na način kako nam je to pokazao Isus.